Bitcoin ide na 15.000, to je rekao Garrett i danas i želim se malo baviti sa ovom temom. Ponavljam, to nisam rekao ja, to je rekao Garrett. Bitcoin na 15k. Međutim, želim dati svoje mišljenje i neka ostane na mom mišljenju, zato jer ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično i vi uvijek za sebe morate donijeti vaše vlastito mišljenje koje će biti utemeljeno na vašim vlastitim istraživanjima. Sve super, vi poznate 10 ljudi. Njih 5k, že na 15k, ovaj jedan kaže iće na 30, ovaj jedan kaže iće na 40, ovaj drugi kaže bit će na 30. Svi imaju neka svoja mišljenja. I neko moje mišljenje, kad se razmišlja gdje Bitcoin ide, oće ići gore, oće ići dolje, što kažu traderi, što kažu tehnička analize, što kažu stručnjaci, što kažu amateri, nije mi bitno ko što kaže, zato jer ja uh, ne gledam Bitcoin u, Na način gdje će Bitcoin sada ići nego ja Bitcoin gledam na način gdje ga ja čekam. I mislim da ljudi koji se postave na drugačiji način prema Bitcoinu, i nije važno da li vi taj Bitcoin čekate na 50k, na 80k, na 100k, nije bitno gdje je ta vaša neka psihološka granica kad ste vi odlučili da ćete vi izaći iz tog Bitcoina možda. Iako mnogi kažu Čemu izlaziti iz Bitcoina? Pa Bitcoin je moja izlazna strategija iz fijata, iz novca. Međutim, postoje ljudi, to je legitimno, to je pošteno, koji imaju neke svoje druge ciljeva u životu. Neko će prodati, uzet će neko možda par stotina tisuća dolara profita, uh, i graditi neku kuću, vilu, nemam pojma, svako ima svoje projekcije. Međutim, u ovim razbijanjima glava, pada li Bitcoin na 15 ili će ići na 17 ili će ostati ovdje pa će ići gore, šta je s ovim, šta je s onim, uh, mislim da je fokus krivi. Znači, ne gdje ćemo čekati Bitcoin da padne da ga kupimo, Ok, poštujem, netko, je, netko zaista misli Bitcoin će pas na 15k i on svaki mjesec odvaja, svaki tjedan odvaja, štedi, čuva u, u taj svoj uh, bazen, u taj svoj novčanik, doslovno ubacuje samo novac, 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 gomilaga, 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 gomilaga i čeka ko napeta puška kad će Bitcoin pas na 15000 da on uđe na 15000 i to je legitimno, to je pošteno, to je ok, svako ima pravo na svoje mišljenje. Međutim, ja se uvijek volim prisjetiti i kad vi vidite što je Bitcoin sposoban napraviti, kako je Bitcoin sposoban u jedan dan eksplodirati i u tjedan dana napraviti strašne stvari i to produžiti u drugom tjednu i u trećem i tako dalje, vi svačate da je tržište nepredvidljivo i da je veliki rizik za mnoge koji čekaju da mu Bitcoin padne sada sa ove cijene dolje da bi oni ušli, jer jednostavno možda mu se jednom dogodi da se on probudi i shvati da mu je Bitcoin skočio, evo sa ove tu cijene vidite i sami, on je sposoban sa 25.000 skočiti na 41.600 u roku dva tjedna. U roku dva tjedna, na primjer. Kad se dogodi taj okidač, najčešće svi izjave nismo bili spremni, brate, ko je mogao znati da će biti noćas, ko je mogao znati i tako dalje. I onda, kad si odradite psihološku granicu za ulazak, veliki je rizik da će mnogi propustiti tu granicu. Znate, da će se dogoditi eksplozija i da će onda kupovati skuplje nego što su mislili. Neko moje mišljenje je da je najbolji trenutak za kupovinu bitcoina svaki trenutak. Znači, i po 30, i po 25, i po 20, i po 18, i po 17, kolika god cijena bila, kako god se cijena Kretala ovdje, ja osobno mislim da je uvijek dobar trenutak kupiti Bitcoin s onim novcem koji je netko spreman uložiti u Bitcoin i zaboraviti na taj novac. I onda čekaš taj 50k, 80k, 100k. Da li će se on dogoditi na ljeto 2024. Da li će se on dogoditi na zimu 2024. Da li će se on dogoditi sredinom 2025. Nije ni važno. 26. Tamo već kad budemo imali novog američkog predsjednika, rat jedan završio, drugi počeo, pandemija neka počela, neka završila, stotine stvari se može dogoditi u svijetu u dvije, dvije i po godine. Međutim, ta cijena će se jednog dana vjerojatno i dočekati. I onda kad imate tu misao u glavi da vas zanima samo cijena kad će doći, a ne zamarate se s ovim, bit će vam puno lakše i jednostavnije i onda kažu ljudi, kad Bitcoin dođe na tih 100 tisuća, ili jednog dana u nekoj tamo da, uh, budućnosti 150, možda i 201, ko to zna. Nikoga neće biti briga da li je kupavo po 18.000, po 25, po 29, uh, po po 15 ili po tisuća. Svaćate? Vama to nije važno. Ako gledate long term dugoročno, a da spremate novaca strane da odvajate. Znači vi odvajate Bitcoin na 17.000, vi odvajate, nećete ga kupiti. Bit, Bitcoin na 19.000, vi odvajate, nećete ga kupiti. Samo držite novac, kažete, pa da on na 15 ja sam vidio tamo, rekli su mi stručnjaci u jednoj grupi, da će on pas na 15 na 12.000, na 14. ja čekam, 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 čekam i onda vi to čekate, čekate, čekate i onda se dogodi, e, tri dana niste pratili stanje, četvrti dan pogledate, a Bitcoin otišao na 35.000. tisuća. Bitcoin je na 35.000, a vi ga niste htjeli kupiti na devetnaest Nemojte ovo sad shvatiti uh, kao savjet da trebate kupovati u svim pravcima, jer, je, jer ovo možete shvatiti suprotno. Može se dogoditi da vi sad kupujete, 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 i onda on padne na osamnaest i vi kažete ja koja sam budala bio, kupovao sam po šest 26.000, slušao sam tamo nekoga debila ovaj, da sam barem stavljao novac sa strane, ja bi dočekao ovaj pad. Vidite kako je nezahvalno. Kako je nezahvalno, u oba pravca razmišlja, jer se može dogoditi i jedan i drugi scenarij. I zato svatko za sebe treba donijeti odluku. Koja će mu biti strategija, ali mora uvijek svatko imati na pameti. Ovaj ovdje, ovaj ovdje prikaz, mora svatko biti svjestan što je Bitcoin sposoban napraviti. Sa 18 na 34, skoro x2. Pogledajte ovaj ovdje. Sa 22. U 21 dan na 42. Znači 20.000 je rastao gore u 21 dan. Okidači kad se poklope, otišlo je, znači otišlo je la papa i više nema natrag. Tako da je moja preporuka svima, pazi sad rekao sam riječ preporuka, savjet, može. Sami donosite odluke, nemojte da vaš prijatelj mate ili da vaš prijatelj pero utječu na vas, jer mate će vam reći iće na 15, a pero će vam reći iće na 30 i vi sad gledate kome od njih više vjerujem. Nemojte, vjerut, nik, nemojte vjerovati nikome, vjerujte samo sebi, svom instiktu i sami donosite odluku. Isto kao što sada trebate donijeti odluku koji je sljedeći video koji ćete pogledati ovdje na kanalu, a ja vjerujem da ćete ih pogledati sve. Hvala na najljepša ljudi, vidimo se uskoro.